Koji je rodni grad putopisa Dragutina Lermana, člana Stanleyjeve ekspedicije u Kongu? A. Karlovac, B. Požega, C. Vinkovci. Nisam siguran. Ali imate vremena i prostora. Požega je ipak. Požega je, ne Karlovac. To je iz Karlovca. Dejan nije. Gobac, Daniela, Gobac, ne znam. U Požegi je krenulo ovo višednevno okupljanje nas koji izašao kad je pokrenut tamo već prije sad 3-4 godine prvi požeški višednevni Open, koji su nazvali Spring Open Valis Aure, odnosno Sova, jer je Valis Aura zlatna dolina u kojoj se Požega nalazi. Pa su oni nas tamo i vodili, imali smo turistički obilazak i između ostalog smo obilazili kipove Matka Pejića, mislim, pa malo su nam o Lermanu pričali i tako dalje, tako da neka korist od kvizova, nešto smo naučili u Požegi. Da, da. Pozdrav svim Požarima. Još jednu stvar ću iskoristiti prije nego što zatvorim, Branko, baš mi ide dobro. Aurea Fest, gospođo predsjednice, pozivam vas i na godinu, ista lokacija, isto sve, isto mjesto, vi predsjednica, ja gradonačelnik. Živjeli, zatvaram Aurea Fest 2019. Gospodo, svi koji mislite da možete, javite se 2020. Živjeli!